Demokracija kombinira izravnu i predstavničku demokraciju, a građanima omogućava da posvete vrijeme određenim pitanjima i delegiraju ona koja ih ne zanimaju. Zbog toga je interaktivna demokracija fleksibilna metoda koja se, za razliku od izravne demokracije, može unaprjeđivati. A kako bi se doista mogla provesti, odnosno kako bi se omogućilo delegiranje glasova, svaki pojedini glas građana mora biti vidljiv. Graditelji grada Zagreba nakon velikog potresa 1880. iznova izgradili grad kakvog danas poznajemo, i ova je generacija također pozvana sudjelovati u kreiranju Zagreba 21. stoljeća. Ovo je jedan od alata, ali jedan izrazito značajni alat, kako bi ljudi sudjelovali u kreiranju prostora, u kreiranju sadržaja koje nas okružuje i doista svoj grad ponovno doživjeli najljepšim, najbogatijim i najpristupačnijim za sve svoje sugrađane.